Bio portal je javni web portal na kojem se zainteresirani korisnici mogu informirati o svim podacima koji se održavaju u sklopu informacijskog sustava zaštite prirode. Po prvi puta na jednom mjestu imamo sveobuhvatne podatke o bioraznolikosti i zaštiti prirode u Republici Hrvatskoj. Najveću korist imat će svi oni koji planiraju neki zahvat u prirodi, jer će izrađivači studija imati potpuno besplatno, u stvarnom vremenu, u preciznom mjerilu sve potrebne podatke. Tako bi i troškovi studija trebali biti nešto niži. Korist će biti za znanstvenu i stručnu javnost, dostupnost svih podataka u stvarnom vremenu, bez naplate i bez čekanja. Bioportal je izuzetno zanimljiv i za najširu javnost, bilo da planirate neki zahvat, odlazak u prirodu ili da zadovoljite vlastitu znatiželju. U interaktivnim kartama sadržani su svi podaci o prirodnim bogatstvima o svakom dijelu Republike Hrvatske. Uvodna stranica Bioportala dostupna je na poveznici www.bioportal.hr. Na uvodnoj stranici Bioportala korisnici se mogu informirati o osnovnim podacima o informacijskom sustavu zaštite prirode, njegovim komponentama i svim podacima koji se održavaju u sklopu ovog sustava. Na web stranici je dostupan i pregled svih web stranica aplikativnih rješenja i web servisa informacijskog sustava zaštite prirode. Ono što je svakako adut Bioportala je preglednik prostornih podataka. On je koncipiran u formi interaktivne web karte, gdje korisnici uz pomoć dostupnih alata mogu pretraživati, analizirati i preuzimati dostupne podatke. U ovom primjeru proučit ćemo zaštićena područja u Republici Hrvatskoj. Recimo da nas interesira područje Sjevernog Velebita. Uz pomoć dostupnih navigacijskih alata približit ćemo se području od interesa. Ako pak jasnije želimo vidjeti kartografsku podlogu koja se nalazi ispod našeg područja, u kontekstnom meniju možemo namještati prozirnost ili neprozirnost sloja. Isto tako, na jednostavan način možemo promijeniti kartografsku podlogu koja se nalazi ispod našeg područja. U ovom primjeru stavljamo državni ortofoto snimak Državne geodetske uprave. Uz pomoć alata za identifikaciju saznajemo da se radi o 4 različita zaštićena područja. Ako nas interesira područje Nacionalnog parka Sjeverni Velebit, uz pomoć navigacijskog alata približavamo se području te ga preuzimamo u jednom od dostupnih standardnih tabličnih formata. Na portalu je također dostupna Googleova tražilica toponima. U ovom primjeru želimo se približiti naselju Motovun. Upisujemo ime Motovun te se u nekoliko sekundi približavamo željenom području. Recimo da želimo proučiti koja se područja ekološke mreže Natura 2000 nalaze u blizini. Vidimo jedno područje te uz pomoć alata za identifikaciju saznajemo da se radi o području Motovunske šume. Ako pak želimo saznati više informacija, klikom na poveznicu otvaramo detaljni izvještaj koji nam prikazuje ciljne vrste i stanišne tipove i ostale sve informacije za područje naziva Motovunska šuma. Na portalu su također dostupni i neki drugi pomoćni alati koji će svakako biti interesantni korisnicima. Jedan od tih alata svakako je alat za mjeru duljine ili površine područja. U ovom primjeru pokazat ćemo kako korisnik uz nekoliko klika mišem može saznati informacije o površini područja koje ga interesira. Ako pak korisnik želi podijeliti ovaj prikaz sa drugim korisnikom, i to je moguće uz alat za dijeljenje trenutnog prikaza karte. Bioportal će svakako biti koristan i gospodarskim subjektima koji se bave, na primjer, izradom studija utjecaja na okoliš. U ovom primjeru, korisnik dodaje vlastito predmetno područje kako bi dobio informacije o stanišnim tipovima koji su rasprostranjeni u krugu nekoliko kilometara od predmetnog područja. Ako pak želi ispisati i preuzeti kartografski izvadak, upisuje osnovne informacije te u nekoliko sekundi klikom na Preuzmi korisnik preuzima kartografski prikaz koji može ispisati te priložiti studiji utjecaja na okoliš ili bilo kojem drugom službenom dokumentu. U prethodnom primjeru vidjeli smo kako korisnici na jednostavan način mogu dodati na kartu i vlastite prostorne podatke pohranjene na lokalnom računalu, a u sljedećem primjeru vidjet ćemo kako je moguće dodati i podatke iz drugih informacijskih sustava putem prostornih web servisa. Ovo ćemo funkcionalnost demonstrirati spajanjem na servisa Agencije za zaštitu okoliša. U adekvatan alat upisujemo adresu web servisa te uz nekoliko klikova mišem dodajemo na kartu odlagališta otpada. Isto tako spajamo se na drugi dostupan servis Agencije za zaštitu okoliša te ponovno u nekoliko sekundi na jednostavan način dodajemo sljedeći sloj, a to su kazete za azbest. Ako pak korisnik želi saznati više informacija o dodanom sloju, iz kontekstnog menija odabire prikaz tablice.
U tablici podatke korisnik može sortirati, u našem slučaju želimo ih sortirati prema najvećem kapacitetu. Kada smo pronašli objekt najvećeg kapaciteta, uz pomoć navigacijskog alata približavamo se području. U sljedećem primjeru vidjet ćemo kako bioportal može biti zanimljiv korisnicima koji planiraju izlete u prirodu i žele istražiti prirodne vrijednosti područja koje će posjetiti. U ovoj demonstraciji korisnik na jednostavan način pridodaje svoju biciklističku stazu na interaktivnu kartu, te želi proučiti kroz koja će to zaštićena područja proći na svojoj biciklističkoj avanturi. Uz pomoć alata za prostornu pretragu, korisnik na jednostavan način saznaje da će na svojoj biciklističkoj turi proći kroz dva zaštićena područja. To su regionalni park Mura-Drava te spomenik parkourne arhitekture Donji Miholjac. Temeljem pak tih informacija korisnik po želji može i prilagoditi vlastiti izlet. Vrste danas izumiru 1000 puta brže nego što bi to bilo bez utjecaja čovjeka. Time se narušava stabilnost ekosustava, čije će posljedice u konačnici opet osjetiti čovjek. Danas se u svijetu ulažu ogromni napori i sredstva u popravak uništenog i povratak izgubljenog. Hrvatska je po bioraznolikosti jedna od najbogatijih europskih zemalja. Gotovo trećina naše zemlje je pod ekološkom mrežom Natura 2000. Na to imamo pravo biti ponosni i takvo stanje želimo očuvati radi nas samih i radi budućih generacija.